Ovaj izgovor za nenapisanu zadaću uvijek prolazi. Evo nas u još jednoj epizodi tier listića i danas ćemo rangirati izgovore za nenapisanu zadaću, tako da take notes. Jedan klasik, pas mi je pojeo zadaću i mislim da ovdje ne moramo puno pričati, znači ovo je čisti F tier, bilo je iskorišteno već 100.000 puta i osim toga mislim da psi uopće ne jedu papir. Finale rukometa, neka tekma Hrvatske, ovo ono, S tier, ovo je najbolji izgovor koji možeš reći, toliko je rijedak jer nisu uvijek ta nekakva prvenstva, ko ne gleda tu utakmicu. Znači ovo tu bi trebalo proći većini puta, tako da S tier. Dalje imamo gledanje nekakvih reality showova, sapunica, ovo ono, gospodin savršeni Koji ti je datum rođenja? i slično, tako da ćemo staviti u B tier. Jedina dobra stvar je što je iskreno, a iskreno se cijeni. Dalje po redu, kada mislimo da je zadaća trebala biti za sljedeći sat i ovo čak nije toliko loše, zvuči kao da je honest mistake, možda si malo pomiješao datume u gregorijanskom kalendaru, ali onda opet vrlo vjerojatno si znao da je za taj sat. Nije baš S tier, neće uvijek proći, A tier je savršen za ovu opciju.